Dobar dan, moje ime je Gordana Saršon. Trenutno sam na funkciji ravnateljice Doma za starije osobe Volovsko u Opatiji. I evo, ovaj vikend produženi smo došli na Mali Lošinj zapravo ispričati priču, odnosno vidjeti kako i na koji način možemo, što mi, što naši zaposlenici, što naši stanari u domovima raditi nešto što se tiče radne terapije i radnih aktivnosti. Tehnike koje smo ovdje upoznali, s obzirom da ja već izvjestan period godina radim u sustavu socijalne skrbi i upravo sam u tom segmentu bila kao radnik terapeut, zapravo sam shvatila da pronalaziti aktivnosti koji ljudima neće biti dosadne, a istovremeno će doprinijeti tome da se one osjećaju korisnima, a da istovremeno imaju i izgled i način, nije nimalo jednostavno. Ovdje smo u ovih dva dana, odnosno dan i pol, došli do saznanja o tehnikama koje se sad najsuvremenije primjenjuju, istovremeno ih same isprobale. Meni osobno najviše se sviđa rad sa akrilnim bojama na način u kojem se kreiraju zapravo neke slike i neke stvari koje mi do sada još nismo ni znali da imamo taj potencijal u sebi u sklapanju boja na različite načine. Svaka od ovih tehnika koje smo isprobali je zapravo relativno jednostavna za samu sebe odraditi, zahtjeva veću koncentraciju i relativno dobru motoričku pripremu za takvu jednu aktivnost. U svakom slučaju nešto što nam je pokazalo i vjerojatno poradilo na našem samopouzdanju da vjerujemo svako od nas i svaki čovjek ima tu umjetničku neku crtu u sebi i to nešto što može i drugima pokazati. Moje ime je Jelena Lučan, voditeljica sam Doma za starije osobe Mali Kartec, dislocirana jedinica na Rabu. Ovdje mi se svidjela tehnika, zapravo svašta smo naučili, nije samo jedna, ne mogu jednu izdvojiti. Akrilno izljevanje i string tehnika, string art. Pokušat ću ovo što sam naučila prenijeti na tim ljudi s kojima radim i sa našim korisnicima da napravimo nekakve radove, evo baš prigodno za blagdane koje dolaze i na radnog terapeuta da naučimo nešto novo. Jako sam zadovoljna i zahvalna što sam sudjelovala u ovoj cijeloj priči. Ja sam Branka Marašić, ravnateljica Društva Crvenog križa Primorsko-goranske županije i meni je bilo užitak sudjelovati u ovim radionicama. Neke tehnike su mi bile poznate, ali ih nisam sama nikad radila i sad sam imala priliku, ali još veće mi je otkriće bilo vidjeti neke tehnike koje do sad nikad nismo koristili u radu s korisnicima, koji su vrlo jednostavni i za koje mislim stvarno da pruži mogućnost da svatko pronađe nešto umjetničko u sebi. Tako da vjerujem da ćemo ih moći stvarno primijeniti. Bilo u radu s mladima, bilo u radu s nekakvim starijim korisnicima, u dnevnim boravcima za starije osobe, klubovima starijih i sl. I hvala na ovoj prilici. Ja sam Žugić Renata, ravnateljica lječilišta Veli Lošinj, svojevrsni domaćin ove radionice. Jako smo uživali ova zadnja 2 dana, uživamo i dalje kao što vidite u pozadini. Kolegice rade vrijedno. Meni osobno se najviše svidjela tehnika izljevanja akrilnih boja, mada i sve ostale tehnike zaista dozvoljavaju da se pokaže kreativnost svih nas koja čuči u nama. Ipak smo mi svi duboko u nama djeca. Dobar dan, ja sam Gordana Stolfa, dolazim iz Doma za starije osobe Mali Kartec, Krk, v.d. ravnateljica sam. Oduševljena sam onim što sam danas i jučer ovdje doživjela, ono što sam probala. Sve tehnike su mi jako lijepo, ono što bih naročito izdvojila je tehnika akrilnog izljevanja, ali je ovo slikanje me oduševilo, da ne kažem i kuglice, sve zapravo je lijepo. I ono što me najviše se dopada je to što mi sve to možemo primijeniti u radu s našim stanarima, u domovima i to je zaista odlično da smo to imali prilike vidjeti i raditi s tim. Evo, ja sam isto zahvalna našoj županiji, našoj pročelnici koja nas je pozvala da sudjelujemo u ovom svemu i da nešto naučimo, da možemo prenijeti dalje, pa čak i u svoju obitelj, da imamo radosne trenutke i u svojoj obitelji. Evo, toliko. Moje ime je Izabela Linčić-Mužić i pročelnica sam za pomorsko dobro, promet i veze u Primorsko-goranskoj županiji. Kolegica pročelnica Dragica Marać me je pozvala na ovu edukaciju. Prije svega je terapeutska, moram priznati da je iznimno pozitivno djelovala na mene. Probudila je u meni nekakve umjetničke vještine koje možda nisam ni znala da posjedujem.
i smatram da je vrlo korisna za sve aspekte u društvu, ne samo za nekakve rehabilitacijske, već i za nekakav koristan team building i svakako ću podržati kolegicu u nastavku ovog projekta. Eto, zahvaljujem i veselim se daljnjim aktivnostima. Dragica Marać, pročelnica Upravnog odjela za socijalnu politiku i mlade. Dakle, mi smo organizirali ovdje socijalnu art terapiju da naučimo određeni broj tehnika koje ćemo dalje primjenjivati u radu sa našim korisnicima, a isto tako smo to napravili u okviru programa upravljanja stresom. Ono što mogu reći da su me svih 5 tehnika oduševile, da sam doista osjećala jedno ogromno zadovoljstvo radeći na svim sadržajima koji su nam ponuđeni. Možda mi je najveći izazov bilo enkaustika, znači rad sa peglom, sa bojama koje se razljevaju, isto tako i akrilno izljevanje. U svakom slučaju u petak smo došli napunjeni stresom, u nedjelju odlazimo vrlo zadovoljni i ispražnjeni od stresa. Pa da se samo i to dogodilo, to je već velika stvar. A kamoli što smo izvukli našu kreativnost i napravili prekrasna djela, na kome sam tako zahvalna i tako radosna. Ja sam Elizabeta Batinić, ravnateljica Centra za rehabilitaciju Fortica iz Kraljevice. Iako mogu reći da ova radionica je bila iznimno zanimljiva i upoznali smo se sa raznim novim tehnikama izrade kreativnih radova koji ćemo moći primijeniti u radu sa našim korisnicima. Najviše mi se svidjelo akrilno izljevanje iz čega smo dobili jedne prekrasne slike, tako da evo, smatram da je ovo nešto novo i jako sam zahvalna na ovoj prilici. Moje ime je Alessandra Ban. Ja sam pročelnica Upravnog odjela za turizam, poduzetništvo i ruralni razvoj Primorsko-goranske županije. Radionice kao ove vraćaju nas s jedne strane u djetinjstvo, s druge strane otkrivaju u nama potencijale za koje nismo ni znali da imamo. Dakle, u jedan dan, odnosno dan i pol, uspjeli smo proći 5 različitih tehnika. String art, akrilno izljevanje, bojanje, kuglica božićnih. Dakle, nešto što možemo podijeliti sa svim dobnim, spolnim, obrazovnim skupinama, nešto što je svima nama jako iziskuje u nama potencije koje nismo ni znali da imamo. Evo, i veselje je upravo u tome što svaki rad je jedinstven na svoj način, što nema lošeg rada i što rezultate toga rada vidimo odmah. Tako da zaista bih preporučila svima da probaju jer je to veselje kako zaista rijetko si možete priuštiti. Moje ime je Branka Mimica, pročelnica sam u Primorsko-goranskoj županiji. Iza nas je uzbudljiv vikend, puno toga smo naučili o mnogim tehnikama, dosta toga i o sebi. Najviše mi se svidjela tehnika akrilnog izljevanja boja. Mislim da je to nešto što je primjenjivo za mnoge skupine, osobito ranjive, djecu, starije i nemoćne.